da štiti graditelje i sačuva ih od svakoga zla. Da nas grešnike sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada. I to je uz pandemiju COVID-19 koja je zahvatila cijeli svijet, pa i Hrvatsku. To su okolnosti u kojima živimo u proteklih godinu dana. I nažalost, naša generacija doživjela je i to da mora na ovakav način uklanjati crkvu oko koje smo se okupljali i u radosti i u tuzi.